Evo da vam, kao što sam i najavio, predstavim moju zamjenicu za dogradonačelnicu grada Zadra, Maja Šimić. Hvala. Dakle, ja sam Maja Šimić, manje više sam vam svima poznata. Profesionalna sam kazališna redateljica i profesorica hrvatskog jezika i književnosti. Poznata sam svima sa nezavisne scene za koju ću se u svom mandatu itekako boriti, kao što sam se borila ovih godina do sada. Svakako kroz cijeli program se namjeravam i posvetiti mladima jer smatram da je jednostavno ta populacija poprilično zapuštena već desetljećima, ali i svim građanima kojima zapravo smo dužni pružiti sve ono što jedan grad treba pružiti svojim građanima. Za ovu opciju sam se odlučila zato što smatram da je akcija mladih definitivno najhrabrija opcija u našem gradu. Oni su bučni, oni su hrabri i zato želim stajati ispred njih i za njih.